Justin Winter prije 3 godine odlučio je početi proizvoditi svijeće. Ručno rađene od prirodnih sastojaka ne bi bile toliko posebne da u svakoj od njih nije bilo iznenađenje. Svaka svijeća sadržavala je prsten u vrijednosti od 10 do 5000 dolara. Njegov brand Diamond Candles brzo je postao pravi hit, koji je u samo 3 godine donio zaradu od gotovo 20 milijuna dolara. A mlada Franka iz Zagreba u svijećama je vidjela i svoju karijeru. Tajne svjećarskog zanata u obitelji Vatovac prenose se s koljena na koljeno, a današnja vlasnica zamalo je završila u sasvim drugoj profesiji. Ja sam u stvari diplomirala novinarstvo i ja sam trebala se baviti s tim, međutim ja sam shvatila da ja ovo više volim jer je ovo jako kreativan posao i ja mogu skroz sebe izraziti u tom poslu. Osim same proizvodnje svijeća za crkvene potrebe, za restorane, proizvodimo svijeća za vinčanje, proizvodimo zahvalnice za vinčanje, što su vrlo interesantne mirisne svijećice kao poklon zahvala gostima na vinčanjima. Uz to smo proširili asortiman i na kompletno uređenje vinčanja, dakle bavimo se dekoracijom cvijećem i svijećama. Personalizirane svijeće za krštenja i vjenčanja među najtraženijim su proizvodima ovog obrta, dok su im najbolja reklama zadovoljni klijenti. U poduzetničkim centrima Zagrebačke banke možete naručiti ekskluzivne modele Sony televizora velikih ekrana na 12 rata, Visa Business karticom po posebnim cijenama. Vrhunske televizore možete naručiti za 4776 kuna, odnosno 5999 kuna. Uz TV izaberite bežične slušalice Sony ili produljeno jamstvo od 5 godina. Te modele televizora Sony možete nabaviti i uz jednokratno plaćanje Go Business ili Business Mastercard karticom. Ako još nemate Visa Business karticu, ova je akcija pravi trenutak za ugovaranje pod povoljnim uvjetima, bez upisnine i članarine za prvu godinu. Više na www.zaba.hr. Nadamo se da su vas današnje priče barem malo inspirirale. Posjetite našu web stranicu i podijelite s nama vaše poslovne planove. Srdačan pozdrav!